Dobrodošli na kanal Ime Isus spašava, ja sam Ivan Lovrenčević, u drugom smo dijelu poruke o slavljenju Boga ili magiji u glasu, zvuku i plesu. Danas ću govoriti o konceptu, o krivom duhu, o konceptu vezano za slavljenje Boga, pjevanje i sve što ide uz to. Dakle, ovo je zapravo i priča o zajedništvu vjernika, jer te stvari se ne mogu odvojiti. I ovo je jako duboka tema, široka i izuzetno je važna, iako mi nekako danas to mislimo, nekako pjevanje, sviranje, ajde, to je samo nekakva pratnja programu ili nekakvi dodatak duhovnosti, pa ne shvaćamo to baš previše važnim ili vrijednim analize, ali vidjet ćete da Novi Zavjet puno prostora tome poklanja. Apostol Pavao je donio važno otkrivenja u vezi slavljenja, pjevanja i tih stvari. Znači, to je dio apostolskog nauka i mi se s tim moramo upoznati. Bila je tema u vezi zastava, znači plesa sa zastavama, i tu sam neke stvari već rekao, evo, ali u kontekstu teme čisto konceptualno. Dakle, ovo što mi vidimo u današnjim crkvama, religioznim organizacijama, pokretima, ali i u starijim denominacijama. Dakle, vrijedi za cijelu tu reformaciju kroz sve ove godine, znači prošla stoljeća, taj koncept hrama i tog prostora gdje su izvođači odvojeni od slušatelja, odnosno već je tako postavljena duhovnost, programirana. Dakle, u nekoj dvorani imate prostor koji je podijeljen na malo povišenu platformu, tu su propovednici, svirači, u starijim denominacijama i u organiziranoj religiji, ne znam, ljudi sa orguljama ili već nekim instrumentima. I uglavnom taj prostor je odvojen, a onaj veći prostor je predviđen za slušatelje. I ljudi u stvari gledaju naprijed pripremljen program. I kad govorimo sad, nećemo o propovjedanju, već o tom slavljenju, sviranju, to imate u cijeloj organiziranoj religiji je taj krivi model, a on je posljedica djelovanja krivog duha. Dakle, to da su formirani orkestri, danas je popularan izraz tim za slavljenje, to je nekakva posebna služba, tu ima i dosta elitizma, odvojenosti od drugih vjernika, nekako ti timovi za slavljenje, bendovi, orkestri su danas postale maltene nekakve crkve u crkvi, nekakve službe koje su gotovo nezavisne od nekakve strukture, barem koja bi trebala biti novozavjetna, makar to u organiziranoj religiji je samo u tragovima, oni nemaju novozavjetni koncept uopće. I zato imamo i tu programiranu duhovnost, znači u tom slavljenju, pjevanju, sve je to po diktatu. Vi imate profesionalce koji to vode, oni dirigiraju. To je nešto slično kao u svijetu nogometnih navijača, njihovih grupa gdje postoje te vođe i oni imaju tu ekipu sa bubnjevima, scenografijom, transparentima, zastavama, i oni to vode, znači sve ide po diktatu. Tako je slično i u ovom današnjem svijetu, znači ti timovi za slavljenje, onda istaknute figure, njima u stvari diktiraju pjesme, sve je programirano, prosječna ta nekakva crkvena služba, nazvat ćemo je, u stvari počinje neka mala uvodna riječ i što onda ide? Ide slavljenje, oni to, sad ćemo imati slavljenje, onda idu obično 3 pjesme, 2 brze, na kraju jedna sporija, malo se stvori onaj štimung, onda ide propoved, pa opet na kraju pjesma, otprilike to je to i tako je po tim konferencijama. Sad neću o tom krivom duhu probuđenja, to ćemo kasnije, sve magija u glasu, zvuku i plesu, znači, ali konceptualno to je potpuno krivo. Znači, već time što je stvorena
tako su postavljene stvari, aha, glavni izvođači i ovi slušatelji koji pjevaju kad im drugi kažu da pjevaju, ili kad oni počnu malo svirat, eto, i projicira se, ne znam, tamo na onaj video neki zid riječi pjesme, znači sve je usmjereno, nema nadahnuća, to je programirana religija, to nije novozavjetni koncept, plus još dosta tih drugih stvari, ali to nema veze sa modelom koji je Duh Sveti objavio kroz apostola. I mi moramo vidjeti u vezi tih stvari, jer one su jako važne, one su dio naše duhovnosti. Zajedništvo vjernika, osobne pobožnosti i prema van, isto prema ljudima i svijeta nespašenima. Evo, idemo onda u apostolski nauk, idemo vidjeti tu misao Duha Svetog, da je uhvatimo i da vidimo, da usporedimo s ovim danas i da donesemo odluku, osobnu biću u novozavjetnom konceptu što se tiče muzike. Biću u tom konceptu ili ukoliko već jesmo, napredovat ćemo u tome, jer u svemu trebamo napredovati. Idemo u prvu poslanicu Korinčanima, 14. poglavlje, omiljena poslanica zagrebačkih i hrvatskih crkvenjaca, kako je zaobilaze u širokom luku. Evo, idemo u 15. poglavlje da vidimo što apostol kaže o tome. U 14. poglavlje, 15. stih, znači on kaže, dakle, što slijedi? Molit ću duhom, ali molit ću i umom. Pjevat ću hvale duhom, ali pjevat ću ih i umom. Ovo je jako zanimljivo što Pavao kaže, znači govori o pjevanju u razumijevanju, ili ono što on kaže umom, ili duhom. Dakle, govori i o pjesmi u drugim jezicima i u naravnim materinjim jezikom svakog od nas. To nam pokazuje da djelovanje Duha Svetoga ide u pjesmi i kroz jezike, što je jako važno. To je, znači, 14. poglavlje jako puno o tome govori. Tu je i koncept sastanka, tu mi vidimo te ključne stvari. Sad, da bi se ostvarilo ono što Pavao kaže, koncept sastanka vjernika mora biti upravo onakav kakav je u riječi. Dakle, te stvari su neizvedive ukoliko vi imate vjernike koji su u odvojenom prostoru, pa je između njih prazan prostor barijera i onda je ovaj elitni dio crkveni propovednici, tim za slavljenje, instrumenti su gore, mix pult, PowerPoint, sve i ovo još neke službe ljudi koji se smatraju onako važnim dijelom crkve današnje, jer to je u stvari sve dosta elitistički i nije novozavjetno. Misao Duha Svetog u vezi zajedništva vjernika, to znači i pjevanje, i tog dijela što se tiče toga je upravo to, da smo mi zajedno. Ali ne zajedno da postoji izvođači i konzumenti, slušatelji, znači ljudi koji stvaraju i emitiraju program prema ljudima koji su pasivni i slušaju, gledaju unaprijed pripremljeni program. Kao da su došli na kazališnu predstavu ili u kino. To je danas ovo što mi imamo. To su u stvari mjesta zabave i dolaska na unaprijed pripremljeni program. Gdje ostatak koji vjernika u stvari trebaju govoriti amen, haleluja, i ustat kad im kažu, sad je slavljenje, onda ustanemo, sad sjednite, sad će evo. I tako mehanički sve je robotizirano. To nema veze sa novozavjetnim konceptom. Dakle, mi moramo biti zajedno. Mi moramo na sastanku vjernika i što se tiče pjesme i svega što ćemo proći, moramo biti u prirodnom okružju. Moramo biti, znači, ono što i jesmo, obitelj. Duhovna obitelj, braća i sestre u Kristu, bez elitizma, bez stvaranja nekakvih posebnih skupina, službi. Znači, što se tiče muzike i toga, nikakvi timovi za slavljenje, nikakvi ljudi koji se odvajaju par metara od drugih, sad mi vodimo program, jer opet stvarate to. Znači, nije
ideja sastanka da postoje skupine koje se odvajaju od drugih i koje onda daju program. Znači, to nije sastanak Novozavjetne crkve i to nije koncept, to je krivi duh. Znači, moramo biti zajedno i u pjevanju. I sad vidite, ovdje imamo i pjesmu, znači iz uma, znači u materinom jeziku imamo i pjesmu u jezicima, a to je već nam puno govori o nadahnuću, o konceptu nadahnuća. Dakle, Duh Sveti dolazi i vi to ne možete programirati, ne možete vi reći, sad mi idemo, sad ćemo malo pjevat u našem naravnom jeziku, sad ćemo pjevat duhom. Ne, očito je da postoji nadahnuće, što nije jednako neredu, opet i to moramo razgraničiti, ali je nadahnuće, vi to ne možete i ne smijete programirati, jer to je onda ljudsko poimanje duhovnosti i to je zapravo, događa se da čovjek svojim programom počinje zamjenjivati Duha Svetoga ljudima. Znači, ovdje su nam dan nam je koncept i okvir. Sad, tu je pitanje vjere, tu je sad pitanje, ali da mi želimo vjerom provesti ovo, onda jesmo u tome. Ali od ovog koncepta dvorane odvojeni su ljudi, od toga se treba odustati. Jer to je krivo, već samim time što je to krivo, od toga treba odustati. Od svih tih denominacija, timova za slavljenje, elitizma, od razdvojenosti. Ako smo mi došli zajedno u nečiju kuću, u nečiji stan, u neki zaseban prostor, ali da smo zajedno, znači sjedimo u prirodno, kao da smo došli, ne znam, na roštilj, sjedimo zajedno za stolom ili u krugu nekako, da se vidimo, znači imat ćemo i učenja, imat ćemo, sve ćemo imati, ali bez tog odvajanja, bez tog da vjernik koji služi u nečemu ili da je on sad jako izoliran od ostalih, to opet stvara, znači, taj elitizam i opet se stvara ta podjela, svećenstvo, laik, a u stvari svi smo kraljevski svećenici, mi smo braće i sestre. Kad smo se okupili, skupili, bez obzira se nađemo u kafiću, se nađemo u parku, se nađemo u nečoj kući ili služimo vani ili smo u nekoj akciji, nema veze, zajedno smo, moramo biti zajedno. I nema veze, to sad vjernik s dužim stažem u Kristu ili čovjek koji je jučer primio Duha Svetog i ušao u Krista, zajedno smo, braće i sestre smo, zajedno smo za stolom, zajedno sjedimo, ravnopravni smo, normalni smo ljudi i to je više obiteljski sastanak nego programirana religija. Tako to treba izgledati. Onda idemo u 20. stih. Apostol kaže, kad se god sastajete, svaki od vas može imati hvalospjev, pouku, objavu, govoru u tuđem jeziku ili njegovo tumačenje. Neka sve bude tako da bude na izgradnju. Ovo je isto važno da bismo ušli u taj duhovni koncept Novog Zaveta i onoga što crkva i sastanak i zajedništvo vjernika je. Ključna riječ, znači uvijek kad se sastajete i svaki od vas. To je ono, nema profesionalaca, nema izdvojenih timova, proročki tim, ne znam, učiteljski tim za slavljenje. Vi zapravo time stvarate male države u državi, da tako kažem, u Božjem kraljevstvu. To nije Božji koncept. Znači vidite, svaki od vas, i sad što Pavao kaže, može imati hvalospjev. Zanimljivo, vidite, kad govori o muzici, i to je psalam, u stvari, tu je preveden hvalospjev, u stvari je iz grčkog psalmos, to je sviranje na instrumentu, slavljenje muzikom, pjevanje svečane ode. Vidite, svaki od vas, i sad pouka je doktrina, učenje, govor u tuđem jeziku ili njegovo tumačenje, dakle govor u drugim jezicima. I kaže, poanta svega ili svrha toga u zajedništvu je da bude na izgradnju svima nama. Znači, himna koju neko da,
ima taj hvalospjev, jer da, naravno da se proslavi Krist, to je uvijek, to je uvijek na prvom mjestu, ali pošto je to naš sastanak i Bog je dao svrhu sastanku zajedništvu vjernika, znači ključno je uvijek ta izgradnja, jačanje, ohrabrivanje. Ne da ja dođem ili vi, da se mi sastanemo zato što treba ispuniti neku normu, shvaćate, i sad, to je nedjeljom, subotom, kako se dogovorimo i sad, to je to, ja moram doći ili kako, nažalost, crkvena religija hvata ljude u mrežu, znaš, ti moraš negdje ići, ne? To se naježim kad čujem to, ti moraš negdje ići, kako to oni predstavljaju, to je sve krivi duh, to su sve, ta terminologija, to je sve iz krivog duha i iz krivog razumijevanja. Dakle, vidite, svako od vas i neka bude na izgradnju i to pokazuje da, znači, Duh Sveti nam tu pokazuje da trebamo imati iščekivanje toga i razumijevanje, to može doći kroz mene. Nema veze što si ti možda novi vjernik ili si tek ušao u vjeru. Nema veze. Ako imaš Duha Svetoga, on se može izraziti kroz tebe. Mladi vjernici su pravo blago na sastanku. Oni su puni vatre, elana, otkrivenja, imaju taj žar, dječji, jučer mi je Duh Sveti nešto pokazao i onda odmah to na sastanku govorimo. Mislim, u stvari trebamo stalno tako funkcionirati. I onda se radujemo, što je tebi neko, znači što je tebi Duh Sveti nešto otkrio, ako ja to čujem na sastanku, to pomaže i meni. Možda je baš to što trebam u tom trenutku. Ili netko drugi. Tako te stvari funkcioniraju. Znači, Duh Sveti se stalno izražava kroz vjernike i onda i drugi primaju od toga. I zato smo zajedno. I zato što smo obitelj, zato što imamo isti duh. Jel tako? Zato smo zajedno. To nas drži. To je koncept Božje crkve. Ne raditi hramove i stvarati program, programirati duhovnost, stvarati elitne skupine među vjernicima i davati nekakav prizvuk tome koji nije novozavjetni. Evo ima još jedna objava apostola Pavla u poslanici Efežanima, vrlo je važna za razumijevanje ove teme i puno nam govori. Evo budem pročitao sa ovog prevoda. Znači to je 5. poglavlje. Evo čitamo 18. stih. Kaže, nemojte se opijati vinom u kojem je raskalašenost, nego se ispunjavajte duhom, govoreći među sobom u psalmima, hvalospjevima i duhovnim pjesmama, pjevajući i skladajući Gospodinu u svojem srcu. Ove riječi iz 19. stiha su upravo u grčkom psalam, himna i oda. I ovo je jako zanimljivo govoreći među sobom. Opet govori o sastanku, ne govori o koncertu, ne govori o izvedbi zasebnog orkestra, benda. Bez obzira da li je u velikoj dvorani, u stanu, u kući, bitan je koncept. I u kući i u malom prostoru se može ponavljati ista greška koja se čini u velikoj dvorani, u hramu. Znači, koncept se može preslikati i opet biti kriv. Opet činimo isto, samo u manjem prostoru, ali isto funkcioniramo. Dakle, ne, vidite, psalam, himna, oda i ovo je zanimljivo, pjevajući i skladajući Gospodinu u svojem srcu. Tu sad već govorimo i malo i o osobnoj pobožnosti, treba se toga dotaknuti. Dakle, što pjevati? Doći ću i na baš ciljano skladane pjesme, na ljude sa talentom. Dakle, vidite, svako je u stvari u Kristu i pjesnik. Riječ poietes u Jakovljevoj poslanici, budite izvršitelji riječi, a ne samo slušatelji koji varaju sami sebe. Riječ je za izvršitelja je poietes, a od toga dobivamo poeta, pjesnik, skladatelj. Vidite, vjernik je i skladatelj, čak i samome sebi.
Ovo je jako važno za duhovnost. Mi to podcjenjujemo ili uopće ne čujemo o tome. Zato što vjeru ne temeljimo na riječi Božoj. A pogledajte, ovo je apostolski nauk i Pavao kaže pjevajte i skladajte. Znači govori svakome osobno, na pojedinačnoj razini. Gospodinu u svojemu srcu. Što nam to govori? Da će Duh Sveti u svakome od nas skladati, davati nadahnuće riječi koje su upućene Gospodinu izravno. Znači ovdje je bilo među sobom u psalm pjesma, hvalospjevoda, sve što smo spomenuli, ali ovdje govori o pjesmi iz srca koja je od nas prema Gospodinu koji stvara Duh Sveti. To vam je isto riječ vjere. I mi se i u tome trebamo pokrenuti. Meni su najljepše pjesme, neka me niko krivo ne shvati, one koji izađu iz mog srca. Jer onda znam, to je ono što je iz mene, pa sad kako je, ali je moje. Znači, nemojte misliti da ne bi poslušao neću drugu pjesmu, već govorim u kontekstu ovog. Da, i to je to. Kada sam to vidio, to je ono što imamo i u Starom Zavjetu, Gospodine, novu si pjesmu stavi u moje srce. Duh Sveti stalno stvara pjesmu u naše srcu. Mi najmoćniji rezultat vjere u pobožnosti ili u nekoj teškoj situaciji možemo ga riješiti, proći kroz pjevni oblik ili muzičnu svirkom neće. To su vrlo važne poruke i stvarno trebamo vidjeti u vezi toga kroz riječ, razmišljati o tome. Ovo su okviri koje nam je Bog dao. Dao nam je nekakve indikatore i poziva nas da uđemo u to. Poziva nas da počnemo tako funkcionirati. Sad, pitanje ljudi sa izraženim i od Boga datim muzičkim talentom. Znači, i koji lijepo pjevaju i koji lijepo sviraju. Hvala Bože, ja nisam u jednu od tih skupina, ali svi smo sudionici. Sad pazite, to je sad jako sklizak teren. Dakle, vidjeli smo, koncept je da smo zajedno. Ali, sad imamo među nama 2-3 ljudi koji, lijepo sviraju klavir, sintesajzer, gitaru, neki puhački možda instrument. Dakle, sad, da li bi oni sad trebali od toga odustati i na sastanku ništa toga? Ne, upravo suprotno. Poanta je da svako doprinosi svojim talentom i onim što može dati. Ali da bude unutar tog koncepta zajedništva i ne odvajanja. I ne programirane religije. Dakle, naša pjesma, skandiranje na sastanku vjernika je nadahnuto, ali je opet nadahnuće nije isto što i nered, jel tako? I nije programirano, ali vjernici su, gledajte, mi smo ljudi, ljudska bića na sastanku vjernika kad smo zajedno. I taj sastanak nije programiran, nije to je petkom u 18 sati, sad imamo doživljaj duhovnosti, je petak u 18, mi smo u zajedništvu stalno, jel tako? I kad se čujemo, i kad se čujemo porukom, i kad se hrabrimo, mi smo vjernici i Kristovi sljednici od 0 do 24 svakog dana naših života, a ne petkom u 18, to je slikovit prikaz. Tako i sa pjesmom, tako upravo suprotno. Vjernici trebaju, koji imaju talent, trebaju doprinijeti. Trebaju biti na sastanku. Sad ovisi kakvi su vjernici. Ima li takvih vjernika u nekoj skupini ili nema. Ali može se dogoditi, od 10 ljudi 5 ih ima talent. I svi su svirači, može biti čovjek pjevač, u svijetu je bio pjevač i svirao je i zna svirati i muzičar, čak i profesionalni možda. Dakle, od svemu tome treba voditi računa i da, vjernik bi trebao, sad naravno u dogovoru sa drugim vjernicima, donijeti instrument. I sad među vjernicima, kažem, ove pjesme nadahnuća, gitara, sintesajzer može dati jako lijepi prizvuk. Da se pjeva u razumijevanju, u nadahnutim pjesmama, da sintesajzer malo stvori kulisu, klavir, ne znam, već ko je nadaren za kakav instrument. To je dosta toga je
i prostor dogovora. Te stvari nisu strogo propisane, to je stvar dogovora, okolnosti, gdje se sastajemo, kakva je nekakva i dobna skupina i puno tu faktora ima. Tu je nama Bog dao tu autonomiju da budemo osjetljivi na situaciju aktualnu i specifičnost i nekih ljudi, prostora. Znači, o svemu tome trebamo voditi računa. I sad takvi ljudi sa talentom, svakako oni, ako nekako imamo dogovorno i nadahnuće da imamo možda i svoje neke pjesme, sigurno, pa ti ljudi upravo trebaju dati onda pustiti taj svoj talent da se razmaše, ali da smo svi zajedno. Samo da se ne stvara nekakva posebna grupacija i da onda drugi vjernici imaju osjećaj da su odvojeni od njih. Shvaćate, o tome je riječ, a da vjernici sudjeluju sigurno. I ako vjernik lijepo svira gitaru, većina ljudi svira gitaru, jel, ko svira i nekakve možda ove klavijature, nekako je to najčešće, makar kažem, može se dogoditi baš tako i da neko svira saksofon, opet sad to je zvučna kulisa koliko se može negdje. Ali, znači, ne da stvaramo bendove, ne da stvaramo orkestre i pogotovo ne te timove za slave, to treba otpiliti, to je sve crkvena religija i ovo prozapadno, oni su doveli te timove za slavljenje, stvorili, odvojili ih od ljudi. Znači, poanta da smo mi zajedno. A onda u hodu rješavamo te situacije, u svemu tome rastemo. Sastanak vjernika je jako kompleksan, pa gledajte tu i molitva u jezicima, pjevanje u jezicima, prorokovanje, učenje, doktrina, znači sve to treba ukomponirati. Ali samo trebamo biti otvoreni srcem i rastemo u otkrivenju, rastemo u primjeni. Ne dolazi to automatski. Ne možete to samo ovako pucom prst, evo, funkcioniramo. Nije to baš tako. Nije tako, ali to je rast, to je isto duhovnost. To je funkcioniranje vjernika. Ali novozavjetno, ne ovo denominacijsko i ne ovo programirano hramsko i odvajanje. Čim odvojite ljude, pišite kući propalo je. Čim stvarate posebni prostor za ovu skupu, izvođači, profesionalci, program, to više nema veze sa Duhom Svetim. Koliko god na oči lijepo izgledalo i na uho bilo i kulisa i sve, ali to nije Duh Sveti. Plus sve ove druge krive stvari. Sada u vezi jednog područja koje se isto tiče našeg unutarnjeg pitanja, znači među nama vjernicima i prema van, prema svijetu. Danas, naravno, sve se snima. Evo, i ovo učenje se snima. Sve se snima. I to je dobro, međutim, postoje stvari koje ne treba snimati. Mi nismo u reality showu. Nije svaka duhovnost da se snimi i objavi negdje. To treba biti ciljano i sa svrhom. Postoje intimni duhovni trenuci, ne treba sve snimati. Ne treba ljudima gurat kameru u lice, ono što je bila tema, dok se moli za njih ili nešto i dovesti ih u ponižavajući položaj ili objaviti neku snimku protiv nečije volje. To nije lijepo, nije korektno, a nije čak ni po zakonu. Dakle, moramo biti izbalansirani i osjetljivi jako na te stvari. Jer mogu ugroziti sve dobro nešto što Bog radi među nekim vjernicima. Znači, trebamo biti jako balansirani. Sad, snimanje. Da li ovi ljudi koji su jako talentirani, ima ih, i oni trebaju izraziti svoj talent. Evo, sad, i često, mislim, i u razgovoru s vjernicima i osobno me to naravno zanima, jer to je važno pitanje. Da li snimat, ajmo reći, skladane pjesme, da li skladat pjesme i snimat ih i imati ih na sastanku vjernika? Apsolutno da, ako su to vjernici iz tvog miljeja, kako bi rekao, sigurno da. To je njihov izričaj. Kao što neko uči, propovjeda riječ, neko je prorok, neko je svirač. I za vjernike je važno da imaju i taj duhovni izričaj
pjesme, muzike, on ima djela o Božjem kraljevstvu itekako. Vidimo da mu apostolski nauk posvećuje prostora i vjernik može, ili više njih može snimiti pjesmu. I može ju objaviti na YouTube-u ili učiniti dostupno. Jer u toj pjesmi može biti riječ o novozavjetnoj duhovnosti, ako je pjesma ciljano za vjernike, i ona ih stalno može ohrabrivati, jačati. Može se snimiti pjesma o položaju u Kristu, pa barem nam tema ne nedostaje, inspiracije. Evo gledajte koliko imamo gradiva u apostolskom nauku i o Božoj ljubavi, i o pravednosti, možete pjevati, svirati o svemu. Imate u startu 20 tema koje možete 5 albuma odmah složiti. Ali da je u novozavjetnom duhu i da je naravno sve okolo da je ispravno, to se podrazumijeva. I to bi čak bilo i poželjno. Dakle, ali samo, kažem, kogod nešto ima i za muziku, i za propovijedanje, za prorokovanje, bilo što, koja služba i ono što je Krist svakom dao daruje. Samo da se ne stvaraju elitistički klubovi, jer to je smrt i to ubija djelovanje Duha Svetoga među vjernicima. To odmah sve kvari. Dakle, sigurno da vjernici snime i uopće nije bitna produkcija, mi nismo Hollywood, nismo svjetovna produkcija, važno da je to iskreno, da je iz srca. Ja ću radije poslušati pjesmu nekog vjernika ili neku objavu da je snimljena na najnižoj tehničkoj razini, ako čovjek nema neka sredstva, neki studio ili nešto. I nije mi to, preumjetno mi je to onda. Nema veze i sa kvaliteta, bitno mi da osjetim da je to Duh Sveti, da je čovjek iskren, da je u vjeri i da to što čini, da čini iz ljubavi prema ljudima i da im da od svoje strane ono što on ima u Gospodinu da bi to izgradilo i ojačalo druga. I to je svrha djela stvari svakog od nas. Jel? I to mi je prekrasno i predivno i stvarno bilo bi predivno i da se na platformama i YouTube-u i na društvenim mrežama ima sve više izvođača s našeg govornog područja, pritom mislim na sve države ex-Jugoslavije, i slovenski jezik, i hrvatski, i srpski, i makedonski, da ljudi daju od sebe, ali izvorno, i da ima što manje ovog zapadnog smeća, ekumenističkog, probuđenskog i tih stvari. To ćemo u sljedećim poruku, da imamo ono što iz naše slavenske duše ide prema van, prema ljudima. I to je onda i podiže kvalitetu duhovnosti. Zašto ne bi otišao na YouTube i evo znam nekog izvođača s naših područja, bivše Jugoslavije, pustim si ga i vidim da je čovjek ispravan u srcu, u duhu i da pjeva Gospodinu i za vjernike, i to me može ojačati, ohrabriti i svrha je ispunjena. Evo, to je to. Dapače, to bi bilo jako, jako dobro i poželjno. I sad prema van. Dakle, što se tiče prema svijetu, propovijedanje riječi vjere, gledajte, pjevanje je uglazbena riječ. Riječ vjere koja ide isto kao i klasični neki govor ili skandiranje, pjesma ide van i prema ljudima iz svijeta je ista poruka evanđelja i može dotaknuti srca ljudi i Duh Sveti može koristiti tu pjesmu kako ju je nadahnuo, naravno ako u suradnji s njim, jednako kao i klasično, evo sada vi imate učenje o spasenju i ovako na neki klasičan propovjednički način iznosite tu poruku. Poruka pjesme može doprijeti tamo gdje klasična poruka ovako neće. Imate ljudi ranjenog srca, ranjene duše, koji možda nemaju volje slušati, evo sad ovako neku iznošenje poruku tipa ovog mojeg sad. Ali će poslušati pjesmu. Tići će na YouTube, pustit će si pjesmu, ljudi su možda na rubu već svega, skršeni su i čuće pjesmu nekog vjernika i koji je ispunjen duhom, koji je ispravan, koji pjeva o Božoj ljubavi, o križu, o uskrsnuću, o tome da Bog voli tu osobu, govorio čak izravno tebe,
da bude personalizirano što bi trebalo biti, da nije to uvijek za nekog drugog, nego da ljudi dožive, ej, Bog to meni govori, želi učiniti dobre stvari u mom životu, spasit me, osloboditi, ozdraviti, donijeti sve novo, jel? Sve što spasenje je. Takva pjesma može učiniti neviđene dobre stvari. Znači, moć takve pjevane poruke je izvanredna. I sad vjernik, ako ima talent i može u tom području, ja definitivno nisam u toj skupini, ali ima ljudi koji jesu, koji lijepo sviraju i koji to imaju na srcu. I oni bi se trebali upustiti u to, mislim, ne forsirano, ali ako imaju u srcu, zašto to ne bi učinili? Ja snimam poruku, evo ovako, klasični govor, znači, na nekakvi klasičan način, neko će otpjevat poruku spasenja. Možete pjevati o ozdravljenju o Kristu. Možete uzeti primjer iz Evanđelja, ne znam, žene koja je bolovala 12 godina od krvarenja, jedan od mojih omiljenih primjera, i opjevati u pjesmi, strofe napraviti. Što je govorila, kako se postavila, što se dogodilo, pa sve to može biti u pjesmi, kao da iznosite poruku. Mi imamo neslučajne mogućnosti, samo trebamo otpiliti denominacije, zapadne kultove i to kultovsko funkcioniranje. Mi možemo imati revoluciju na ovim prostorima. I u vezi toga, i trebali bi imati, i da naš ljudima sa tom našom, ja kažem, slavenskom dušom ovih prostora, da im dođe pjesma koja je iz njihovog miljeja, koja je njima poznata, a ne ove umjetne, plastične pjesme i ti pjesmuljci zapadni koji, mislim, nisu ni za ljude iz tog područja. To je sve umjetno i krivi duh u tome. Znači, evo, ima tu jako, jako puno prostora, mislim, može se i kombinirano, ima nešto pjevački, pa ljudima govoriti na klasičan način, pa malo kombinirati, pa tu Sveti nigdje nije postavio ogradu u vezi toga. Ne, iznimne su mogućnosti toga. Zašto bi ljudi slušali svjetovno smeće i da ih đavo još više uništava kroz svjetovnu muziku, jel? Zašto ne bi imali na ovom području nekoga ko je talentiran, ko bi mogao svetom muzikom, ali naravno sve u dostojanstvu, pazite, ali tu sad treba i izvođač biti oprezan i da ne uđe u svjetovnost, u komercijalu. Zašto to ne bi imali? Pa neka ima čovjek 3 miliona pregleda. Neka ljudi, kad im je teško dođu, pa neka puste njega, pa će stalno čuti o križu, stalno će biti pod utjecajem svete muzike, svete riječi. I onda će biti još i otvoreniji, aha, idem sad neko učenje i stvar se zahukta i ide u dobrom smjeru za ljude. Dakle, evo, toliko za danas. Kažem, širok je to prostor. I za sastanke, i za našu pobožnost, muzika, vidite, govori riječ Božja o tome. Samo treba ući u to i Gospodine, evo, želim vjerovati prema drugoj braći i sestra. Sastanak, zajedništvo, u osobnoj pobožnost, slava pjesme tebi, ali i prema svijetu isto. To je sve riječ vjere. Bez obzira pjevana ili klasično propovjedana. To je riječ vjere i ona je u duhu evanđelja. Evanđelje je sila za spasenje svakome koji vjeruje. Evo, toliko za danas. Budite blagosloveni, nastavljamo sa temom. Lijep pozdrav!